Ok, puno su toga rekli u ovom pitanju. Dobar dan svima, još jedan. Što se tiče novog sustava naplate odvoza miješanog komunalnog otpada, on ide, kao što sam već rekao, svaki tjedan su koordinacije i radi se intenzivno na svim aktivnostima. Potpisani su ugovori sa gotovo svim trgovačkim centrima koji su se javili na javni poziv čistoće. Znači, onih 8 trgovačkih lanaca, nadam se da će ih biti još. Prva isporuka vreća prema trgovačkim lancima će biti negdje početkom rujna i 15. rujna bi već trebalo biti u trgovinama dostupno, tako da 2 tjedna prije nego što stupi novi sustav na snagu će građani moći već kupiti vrećice u trgovinama. S druge strane, ako mogu samo završiti, ja sam vas čekao do kraja. Znači, ono što isto tako radimo je promo kampanja, ona je isto tako u punom jeku i što se tiče internih aktivnosti i što se tiče zakupa medijskog prostora za što je raspisana javna nabava. Što se tiče nazivnih bokseva, za to, znači, ja još jednom pozivam građane, budući da su timovi obišli i neki građani možda još nisu niti prijavili interes za postavljanje boksa, to još uvijek mogu napraviti, taj već 3 mjeseca se produžuje iz mjeseca u mjesec taj poziv od strane čistoće, znači i dalje građani mogu postaviti zahtjev da dođe tim od strane gradske uprave čistoće da provjeri da li ima kapaciteta u njihovim višestambenim zgradama ili na zemljištu višestambenih zgrada za postavljanje spremnika za otpad, ukoliko to ne postoji, ukoliko se mora na javnu površinu u vlasništvu grada Zagreba postaviti boks, tada mora biti tipizirani boks. Građani su počeli tražiti dozvole za te bokseve i grad ih je počeo izdavati, isto tako su počeli naručivati od privatnih poduzeća izradu tih bokseva, jer je propisano samo tipizirani boks kako treba izgledati. Međutim, kako ne bi bila centralizirana javna nabava od strane grada, pa bi se onda čekalo svaki boks da jedna firma to napravi, ovako može 100 firmi napraviti ove bokse u Hrvatskoj. I mi smo isto tako da olakšamo građanima zajedno sa Obrtničkom komorom i Gospodarskom komorom napravili poziv zainteresiranih privatnih subjekata koji mogu napraviti te bokseve kako bi ih predstavnici stanara mogli kontaktirati. Jer, nažalost, oni isto tako iz pričuve moraju platiti.